Predavanja na radionici su bila usmjerena na učinke poljoprivredne struke, ali i na donositelje političkih odluka s ciljem da im se pomogne u izradi strateških planova održivog razvoja. Radionice su dobro koncipirane, imaju jedan višedimenzionalni pristup, nastoje se pomiriti i obraditi teme koje se odnose i na sigurnost čovjeka i prirode i na zaštitu okoliša i prirode, a naravno i na ostvarivanje efikasnije, rentabilnije poljoprivredne proizvodnje koja će u konačnici u stvari omogućiti i ostanak čovjeka i života ovdje, jer ovo je poseban kraj, riječ je o jednoj od posljednjih očuvanih evropskih sredozemnih močvara. Dubrovačko-neretvansko područje je vrlo osjetljivo s obzirom na klimatske promjene, stoga ga je nužno zaštititi. Na području Dubrovačko-neretvanske županije pa i šire nismo imali tako kišnu godinu već nekih 30-40 godina. Ali onda je bilo to varljivo zato što je bila kišna, onda smo automatski mislili da ona nije baš bila niti pretjerano topla. Međutim, ona je bila, kada se gleda na razini cijele godine, ona je bila vrlo topla, ali i ekstremno kišna godina. Ono što bi napomenula, što je jako važno, da mi posljednjih 15 godina smo imali 6 ekstremno tople godine, a prije toga, od kad imamo recimo mjerenja na postaji Hvar od 1858. godine, imali smo samo 2 ekstremno tople godine. Radionice se provode kroz projekt Holistik koji ima 2 glavne smjernice, zaštitu od požara i mjerenje seizmičke aktivnosti, odnosno utjecaj te aktivnosti na zgrade koje su od javnog interesa na području naše županije. Ne zaštita od potresa, jer se od potresa ne može zaštititi, ali u svakom slučaju poboljšanje neke spremnosti u slučaju potresa. Prvenstveno na način da su upravo sada u tijeku i u Neretvi i u Dubrovniku i na području naše županije mjerena seizmička aktivnost i njezina utjecaja na zgrade od javnog interesa. Dakle, dobit ćemo nakon toga rezultate koje će nam ukratko kazati jesu li nam prave službe od javnog interesa u zgradama koje mogu podnijeti jači potres. Projekt Holistik je, u vatrogastvu će sigurno dobiti od njega jednu zaštitu dodatnu, posebno u znači, videonazoru, što su ove 3 kamere koje će biti postavljene u dolini Neretve, u gradu Dubrovniku i na otoku Mljetu. Znači, automatizmo ćemo moći pratiti više područje i uočiti brže požar i brže intervenirati. To je jedan veliki napredak i u svakom slučaju boljitak za vatrogastvo. Svi rezultati agrometeoroloških istraživanja i zaštite raslinja od požara koje su korisnici imali prilike čuti na predavanjima u okviru radionice zasigurno će im pomoći u poboljšanju i unapređenju metoda prevencije kako bi sačuvala šuma i drugo raslinje, a time i bioraznolikost na širem neretvanskom području.